Posjedujete samo 0,01 bitcoina i mislite da to nije ništa posebno? Pa, imam novost. Već ste rjeđi od vlasnika vikendica na Jadranu. Dobrodošli na Kripto entuzijasti, mjesto gdje kripto postaje razumljivo. Znate vi da ste s tih 0,01 bitcoina već ispred 99,96% svjetske populacije? Da, dobro ste čuli. Statistički imate nešto što je rjeđe nego biti milionaš, rjeđe nego imati old-timera ili skupocjenu umjetninu. I dok neki možda misle da je to sitnica, zapravo ste već zakoračili u ekskluzivan klub. Na globalnoj razini to vas čini dijelom rijetke skupine i to bez da ste morali podići kredit ili prodati bubreg. Dakle, sljedeći put kad netko umanji vrijednost vaših kovanica, samo se nasmijte i recite: neki skupljaju marke, a ja skupljam rijetkost. Hvala što ste tu. Za više posjetite naš kanal kriptoentuzijasti.io, a u opisu profila pročitajte cijeli članak. Također, zapratite nas na drugim mrežama za još više sadržaja.